Adeti je mama, ti si sama. Mamilo sam to bolje, adeti je mama. Thank you.
Bogu hvala na ovakvom početku ovog našeg susreta. Evo, u našoj smo crkvi, lijepo vas pozdravljam, sve u ime našega župnika Antuna, svoje osobno ime, u ime naše župne zajednice. Evo, možemo lijepo ovaj susret ovdje u našoj crkvi, ovaj blagoslov započeti, evo, znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Možemo ustati. Gospodin s vama. Evo, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, vi ste svojevrsni hodočasnici ne samo evo ovog današnjeg dana, ovog popodneva, nego evo kao vjernici čitavog života i nama hodočasnicima Bog je na poseban dan, na poseban način dao evo vrijeme milosti. Stoga smo s pouzdanjem pohodili ovo sveto mjesto i vjerujem u duši osjećamo poticaj da obnovimo svoje vjerničko srce. Evo, svojevrsna crkva je i ujedno i svetište svakog mjesta i označuje dom Božji koji nije načinjen samo rukama, nego evo u ovoj našoj crkvi okuplja se jedna zajednica, zajednica koju evo zovemo vjernici tijelo Kristovo, kojemu smo mi, evo, živi i izabrani ljudi, rekli bismo vjernici, kamenje. Evo, sazidani smo jedan do drugoga, brat do brata, sestra do sestre, evo, činimo tu vjerničku živu zajednicu. Evo, vratit ćemo se nakon ovog susreta, vi ćete poći dalje, ali nakon cijeloga dana vratit ćemo se svojim kućama i nastojat ćemo, evo, živjeti na neki način svoje zvanje, svoju svakidašnicu, svoju redovitost. Evo, budimo upravo takvi da nas ljudi u našim svakidašnicama prepoznaju kao one koji smo drugačiji, ne neki izolirani, nego oni koji smo drugačiji, koji smo, evo, izabrani, sveti puk i narod Bogu stečen, da navještamo Božja silna djela, jer nas je On iz tame pozvao u svoje divno svjetlo. Gospodin s vama. Blagoslovljen si Bože, Oče, Gospodine našega Isusa Krista, koji si između svih naroda izabrao narod tebi odan i koji nastoji činiti dobra djela. Na božanski si način taknuo srca ove braće hodočasnika da uzate još vjernije prionu i spremnije ti služe. Molimo te, obogati ih svojim blagoslovima, kad se kući vrate, neka riječima veličaju tvoja čudesna djela i svjedoče ih svojim dobrim djelima po Kristu, Gospodinu našemu. Evo, lijepo vas još jedanput pozdravljam, kao što sam rekao, ime našeg župnika Antuna, koji je evo dugi niz godina bio s vama, odnosno evo ovdje vas dočekivao kao dobri domaćin. Evo, nastojimo u suradnji sa kulturnom udrugom Seljačka sloga Prelog, također i svima vama koji ste došli biti evo na neki način dobri, vjerni domaćini, evo iz godine u godinu. Evo, zahvaljujem vam na svemu onome dobrome što činite u svojim udrugama gdje god se evo okupljate, jer na taj način u stvari vi želite sačuvati ne samo evo običaje svoga mjesta ili kraja, nego običaje evo i tradiciju našega naroda, naše domovine. Evo, tradicijom se čuvaju vrednote, tradicijom se čuva baština koju smo pozvani evo predati mlađima. Ja sam isto jedan od onih koji se može svrstati u tu kategoriju mlađih i svakako evo od vas koji ste stariji možemo puno naučiti kako evo ovom životu kojega živimo u svakidašnici, tako evo i u ovim susretima koje njegujete kulturnim udrugama. Pa evo, iz tog razloga pozdravljam među nama glazbeno društvo Sokol iz Buzeta. Pozdravljam evo lijepo etno udrugu Zipka iz Kumrovca. Lijepo pozdravljam KUD Anka Ošpuh iz Ludbrega. Isto tako lijepo srdačno pozdravljam KUD Elizabeta iz Jalžabeta. Evo, pozdravljam, vjerujem da ćete im prenijeti pozdrave, nisu ovdje s nama, ali vas čekaju u školi Srpsko kulturno društvo Prosvjeta iz Garešnice. Pozdravljam ovdje među nama KUD Strahoninec iz Strahoninca i naravno evo naše, nemojte se uvrijediti, ali lijepe, vrijedne, evo uvijek na usluzi, pogotovo evo za tijelo, ovo najljepši, evo nekako blagdan, svećani, evo cvijećem ispunjen njihovim evo lijepim odjelima, kulturna udruga Seljačka sloga Prelog i to evo dječja sekcija i evo kulturna udruga Seljačka sloga Prelog starija sekcija. Evo, gledajući ovako ovdje ovu djecu, to su sve više manje moji ili bivši prvopričesnici, neki su i krizmanici, neki sadašnji, budući, tako da evo radujem se što u našem mjestu imamo zaista evo ne samo bogatu duhovnu budućnost, nego evo i bogatu, vjerujem, nadam se, tradicijsku i kulturnu. Evo, lijepo
lijepo bih, ako ima možda što predsjednik za reći, ga pozvao da samo kratko se evo obrati, isto tako pozdravi skupa sa mnom, da se ne osjećam ja ovdje izoliran, evo, koji je također evo uvijek spreman na sve što evo trebamo, zamolimo, uvijek su evo ovdje uz nas. Ja vas evo u ime udruge naše lijepo pozdravljam. Nadam se da budemo dobri domaćini, da budete pozdravili ove naše susrete. Nadam se da budete često se sjećali i vraćali u naš lijepi prijevod, u našu prijeliku crkvu. Želim vam još svima skupa puno nastupa. Želim vam da puno putujete, da puno njegujete svoju tradiciju, da prenosite to sve skupa. Ipak odvajamo svoje slobodno vrijeme, da odamo na probe, da veseljavamo naravno i što ono gledateljstvo koje nas dočekuje, pljeskom nas nagrađuje naše nastupe. Nadam se da budete danas spremni, ubrzo, evo nemam sat, ali ubrzo nastupamo tamo u osnovnoj školi, pa želim vam što bolji uspjeh i nastup. Hvala lijepo. Evo, hvala lijepa. Također, evo, spomenuo je da vi nek putujete, ali zaboravio možda reći, možda mu je neugodno, evo, slobodno i njih pozovete da doputuju k vama, kak ste vi došli k nama, tak neki i naši Priločanci idu nekam malo na izlet, a vjerujem da budu onda sa sobom želi i veličasnoga, nekaj bude isto nekam išao malo da vidi, malo da vidi Buzet, malo da vidi Kumrovec, Ludbreg, tam sam već domaći praktički, ali nikad nije loše još jedan put otići, evo, Vjalžove tu već dugo nisam bil, isto tako bih htjel Garešnicu otići, tam imam neke prijatelje. Strahoninec mi je u stvari uz put kad se vraćam doma svake nedjelje i prema Sim, ali nisam baš ovak službeno postal, tako da slobodno, ako budete imali prilike, pozovite nas. Evo, i mi smo željni također putovanja. Išli su sve po svut i kam idete Grčka i gdje god nisu, ali ovo su naša domaća mjesta. Mi bismo željeli također biti zajedno s vama kod vas. Evo, Gospodin s vama. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako i na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti našem. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Gospodar neba i zemlje, koji je htio milostivo biti s vama u ovom hodočašću, neka vas uvijek svojom zaštitom čuva. Bog, koji je svoju raspršenu djecu u Kristu Isusu skupio u jedno, neka vam udijeli da i vi u njemu budete jedno srce i jedna duša. Bog, koji vam je svojom milošću dao htjeti i izvršiti, neka svojim blagoslovom utvrdi vašu pobožnost. I blagoslov Boga Oca Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Evo, lijepo za kraj ovih naših susreta, odnosno našeg susreta, vašeg, evo, središnjeg, rekli bismo, ili početnog dijela, otpjevat ćemo na kraju pjesmu Blaženoj Djevici Mari, nalazimo se, evo, u listopadu, također, evo, lijepo s desne strane, vama vidite oltar Majke Božje od Krunice, imali smo, evo, prošlu nedjelju, ovdje kod nas proštenje, to već znate, godinama dolazite, kruničarsko proštenje, a evo, onda bih na kraju vas samo zamolio, da kak ovak jeste, samo budete malo se na sredinu crkve povlekli, malo da popunimo sliku, da fotografi lakše to poslikaju, ako se slažeju.